sve predstavnike udruga proizašlih iz Domovinskog rata na župnik veličasni Nikola Prša. Završio je ovdje i osnovnu školu i gimnaziju. Vojnu akademiju kopnene vojske bivše JNA završio je u Beogradu. U bivšoj JNA... Ovim činom odajem mu počast sa zahvalnošću za sve što je učinio za hrvatsku državu, koje će trajno ostati zapisano. Danas smo se okupili ovdje nakon 5 godina od smrti generala, stožernog generala Stipetića. Hvala lijepo gospođi Vesni, od danas ćemo ponosnije koračati ovim trgom koji